Svijet je meni samo svijet, Gracijano. Tek pozornica gdje me svatko mora odglumiti neku tu. A ja žalovito. A ja ću glumiti budalu. Ja znam da je grijeh rugati Sali. U njega je bolji konj nego u Napuljca i bolji običaj mrgođine nego u palačkog grofa. On je svotko i nitko. Ako drog zapjeva, on s mjesta poskoči, boji se svoje vlastite sjene. Da pođem za nje, imala bi 20 muževa. Nazivaste me još krivovjercem i psetom krvničkim i pljuvaste na židovski mi kaput. Jer uživam tek ono što je moje. A ovako ikad, prsten taj se odjeli od mog prstena. Život moj se odavde onda odjeli, a vama nek onda bude slobodno razglasiti. Da Sanjo je mrtav. Što čekaš, Židove? Uzmi zalog svoj! Ne, glavnicu mi dajte pa da idem. No evo. Na javnom sudu odreko se nje! Po zadužnici vršit će se pravda. I opet velim drugi dan, evo, hvala Žide što riječ si me tu naučio. A sad neću dobiti svoju glavnicu. Ne. Lorenzo, pisar moj imate za vas lijepu utjehu. Ovdje je darovnica od bogatoga Židova u kojoj Jessiki i vama pripisuje sve što bude u času smrti imao.